trebalo više razgovarati i o financijskoj pismenosti i o očekivanjima u gospodarstvu i komunikacija među bankama je uvijek korisna jer neke teme si nismo konkurenti. Treba u svakom slučaju pohvaliti svaku konferenciju koja okuplja ljude iz struke, ali isto tako i širu javnost kako bi se dalje adresirale, osvještavale teme u financijama, ali isto tako razmatralo o budućnosti. Moram priznati da, teme interesantne, aktualne i relevantne i mislim da nikad dosta ovako kvalitetnih konferencija sa kvalitetnim dionicima. Svakako je ovo najbolje mjesto za otvoriti sva bitna pitanja, a pitanja i teme koje su se do sada raspravljale su apsolutno aktualne i drago mi je da se o ovome razgovara.